www.rhzk.hr. Nakon prošlog vikenda nogometaši nogometnog kluba Zagorca mogli su se pohvaliti još jednom pobjedom u gostima, te su u 14. kolu treće Hrvatske nogometne lige Središte 6. mjesto dijelili sa Trnjem iz Zagreba. Nova utakmica igrala se ove subote, a kako je bilo te kako Zagorec sada stoji, reći će nam Renato Jurčec, trener nogometnog kluba Zagorec. Renato, pozdrav i dobrodošli u naš program. Dobar dan. Pa mi smo igrali sad zadnju utakmicu doma sa Libertasom i klub koji je niže plasiran od nas i normalno očekivala se pobjeda. Međutim, poučeni lošim pristupom sa utakmicom sa Kurilovcem, koji je isto na nekakvom nivou kaj se tiče kvalitete sa Libertasom, bili smo, rekao bi, dosta oprezni i maga sam ja i prije utakmice normalno sa Kurilovcem upozorao da su to nama najopasniji protivnici doma koji dođu pa se zatvore pa nas nastoje iz polu kontra i kontra iznenaditi. Mislim da smo odigrali jednu solidnu utakmicu, gdje smo prvo poluvrijeme, jako je vjetar puhao, već imali rezultat 1-0, još neke šanse za 2-0, pa je pala malo dekoncentracija krajem poluvremena, gdje su oni stvorili nam dvije dobre šanse i tri kornera u 3-4 minute. Drugo poluvrijeme smo rano zabili taj drugi gol i na kraju moram reći da su moji igrači bili malo gladniji rezultata, da su malo više bili koncentrirani, da je ta utakmica mogla otići sigurno u nekakvih 4-5 razlike. Međutim, treba biti zadovoljni da nismo primili gol, da smo pobijedili zasluženo. Treba biti zadovoljni da smo u nekakvoj seriji od 5 utakmica osvojili 13 bodova. Moram reći da to nije to još kad bi ja htio da moja momčad igra, ali da polako na neki način se naziru konture nekakve ozbiljnosti, koncentracije i to je neophodno u momčadi i da će po mojoj procjeni to sigurno biti još 20% bolje na proljeće kad urađemo pripreme zajedno uz nekakvu malu doselekciju od igrača 2 i mislim da to samo može još biti puno bolje. Veseli, velike smo o nekakvoj situaciji da 5 utakmica nismo izgubili. Imamo sad zadnje kolo još Samobor gdje ćemo sigurno ići na pobjedu. Ja nisam trener koji ide na bod pa onda ostaneš i bez toga, nego uvijek ću ići na 3 boda gdje god da se igra, probati osvojiti 3, pa ako osvojiš jedan, dobro. Kad ideš na jedan bod, onda to 80-90% slučajeva izgubiš. Dakle, subotnja utakmica završila je 2-0 u korist Zagorca. Možemo reći kako se Zagorec nakon ove utakmice nalazi na 5. mjestu? Pa je, gledajte, cilj je kluba znači do 6. mjesta, koji nam garantira na neki način ulazak u tu ligu koja još nije ni sigurna praktički, jer kod nas nikad ništa ne zna, do kraja uvijek se tu nekakve priče pojavljuju da se spojimo s tom istarskom regijom, da Dinamo, ne znam, Rijeka imaju te mlade momčadi, pa bi to bilo 16 klubova, 6 iz naše lige, 6 tamo iz te istarske, s time da sad navodno je već tu i Zagreb potpao i Istra sa tim klubovima, pa čak moguće da i 8 klubova iz naše lige koja je jača vjerojatno dole od istarske ide u tu ligu. Ali velim, to se kod nas ništa ne zna. Cilj je postavljen znači do 6. mjesta. Ja na neki način sam zadovoljan kako se ta sad odvija zadnjih par kola. Mislim da smo možda još tu kratki 3-4 boda, dok se nisu stvari neke posložili, dok ja nisam upoznao momče, dok nisu oni mene upoznali, ali velim, ja sam na neki način zadovoljan i mislim da na kraju, čak kad sam vidio nakon jedno 10 dana, ja sam računao nekakvih 22 boda za prvi dio i da budemo tu na nekakvom repu, da budemo 7., 8. sa 3-4 boda za ostatka, za toj poziciju koja nam je neki prioritet 6. mjesto, ne, ali hvala Bogu da ćemo probati više, da je bio zadovoljan. Sad imamo već praktički 25 bodova, još jednu utakmicu dana, gdje možemo još, jer smo u toj nekakvom sad i zanosu, jel, rezultata, ne igre, igra može biti puno bolja, igra je dosta rastrgana i sve, ali je zadovoljstvo da mi smo jedna od rijetkih klubova u ligi koji nije pao krajem jeseni, jer tu ipak sad dolazi zadnja 2 tjedna i lošije vrijeme i pad motiva kod igrača, već je duga sezona, ja to primjećujem kod praktički svih klubova u ligi, znači teško je tu zadržati nekakvu sportsku formu. Ja sam zadovoljan s time da nismo pali, a to je već velika stvar, da nismo padne, da ne padneš, jel, ni kad se tiče koncentracije na treninzima i utakmice, i zbog toga smo i napravili jedan solidan rezultat ovih zadnjih par kola. U svakom slučaju čestitamo vama kao i igračima Zagorca na osvojenim bodovima, na ostvarenim rezultatima. Iza nas je odigrana 14. utakmica 3. kola Hrvatske nogometne lige Središte, pretposljednje kola. Sljedeće pred nama jest utakmica ove subote kada se spremate na gostovanje u Samobor. Pa kako su vaša očekivanja od utakmice koja je ispred nas? Pa Samobor je ja poznam dobro tu momčad, jer sam zadnjih par godina igrao protiv njih dosta puta.
Moram reći da nisam nikad izgubio od njih, nadam se da neću ni ovaj puta, i sa Lekenikom i sa Bistrom sam pobjeđivao. Moram reći jel, da idemo tamo, sigurno rekao sam već na 3 boda. I bot nas bi isto na neki način zadovoljio, makar vidite da mi nismo nekakva moćad, mi ili uzmemo sve ili izgubimo. Znači, rijetko kad je jednu nerešenu utakmicu, mi smo doma sa Kurilovcem. Samobor ima jednu momčad koja je već 3-4 godine zajedno, koja igra zajedno i mali nogomet, koja se dosta pozna, ima kvalitetnih igrača, Brujića, Puškarića, odličnog golmana, Bašića. Po mojoj nekakvoj razmišljanju i analizi ko gdje stoji, oni su daleko plasiran ispod, recimo, toga kaj po meni vrede, kakvu momčad imaju. Znači, oni imaju 9 bodova iza nas sad trenutno, 16 bodova, jel? Dole su 11. I mislim da je to ispod njihovog nekakvog nivoa, da mogu puno bolje. Evo, imaju samo, znači, u 14 kola 3 pobjede i 7 nerešenih. Mislim da je to premalo, ali mislim, to su njihov problem. Vidim da se oni isto zadnje vrijeme ne gube. Znači, došao im isto još jedan kvalitetan igrač i mi je pristupio sad i mislim da su se tu dosta digli i teško gube. Mislim da će biti jedna tvrda utakmica, teren očekuje se izgleda kiša, znači borbena, kada se vidi tko će uložiti više htjenja, znanja, kvalitete i trke, taj će pobijediti. Ja se nadam da će to biti moja momčad. Nadamo se također i mi, bit će napeto ove subote u Samoboru, a s obzirom da se bliži zimska pauza, ovo će biti ujedno i posljednja utakmica ove sezone, zar ne? Da, posljednja utakmica, slijedi pauza, znači od 23.11. praktički skoro 2 mjeseca, znači ja planiram negdje da će pripreme početi otprilike između 15. i 21. uvijek 6 tjedana pravim pripreme, evo, pa malo ćemo se odmoriti, jer nadam se da smo imali zadovoljstvo to da se odmorimo čak i gore na toj visokoj poziciji u slučaju pobjede. A velim, ne treba biti nezadovoljan, mislim da je sve na kraju se dobro razvilo, unatoč mnogim poteškoćama koje sam zatekao kad sam došao u Zagorje. Spomenuli ste kako završavate ovu sezonu i iznad vaših očekivanja očekivali ste 22, sad ste već na 25 bodova, a nakon zimske pauze vjerujem kako će momčad nogometnog kluba Zagorca predvođena vama kao trenerom krenuti sa pripremama u punoj snazi. Ma sigurno, ja sam siguran da ćemo mi biti na proljeće 20% jači igrački i normalno ja ću napraviti svoje pripreme, to puno znači i meni i mislim da ćemo biti na boljem nivou i da ćemo igrati ljepši nogomet nego kad sad trenutno igramo, makar ja nisam nezadovoljan, ali sam siguran da ćemo biti 20% jači na proljeće nego kad smo bili tokom ove jeseni. Gospodine Jurčec, želimo vam uspjeh na subotnjem gostovanju u Samoboru. Još jednom čestitamo na pobjedi u proteklom vikendu i pozdravljamo vas do idućeg ponedjeljka, kada ćemo se vjerujem čuti sa dobrim vijestima. Hvala vama na pozivu i lijep pozdrav vašim slušateljima.